danas u jednom od najljepših zagrebačkih parkova, u mjestu optimizma i vedrine, gdje dolaze mlade obitelji s djecom, predstavljamo listu za prvu izbornu jedinicu. I upravo kao što je ovaj današnji park i naš dan obasjan suncem, i mi istu poruku imamo za hrvatske građane. Prije 4 godine najavljivali smo da se Hrvatska budi. Kao angažirani, a ne stranački ljudi, ušli smo po prvi puta u politiku. U to vrijeme, u vrijeme našeg saborskog mandata, pokazali smo kroz sve inicijative i aktivnost, a najviše kroz zakonske prijedloge koje smo izradili u suradnji sa stručnjacima, da mislimo ozbiljno, da smo sazreli i da smo spremni preuzeti odgovornost za Hrvatsku. I baš kao ovaj današnji dan, koji je ispunjen optimizmom, koji je sunčan i koji najavljuje neku bolju budućnost. I mi želimo, najavljujemo i očekujemo da se i u hrvatskoj politici ponovo dogodi proljeće. Proljeće, optimizam i nadu budi nam i naša lista za prvu izbornu jedinicu. Na njoj se nalazi jednak broj žena i muškaraca, a sve su to ljudi koji su svojim iskustvom i svojim radom, svojim dosadašnjim aktivizmom, svojim prijedlozima i zalaganjima unutar svojih zajednica zaslužili mjesto na ovoj listi. Kao stručnjaci i kao ozbiljni ljudi, oni nam vraćaju nadu da postoje oni koji su se spremni politički aktivirati i koji su spremni svojim iskustvom doprinijeti da u Hrvatskoj bude bolje. Danas je dan ispunjen optimizmom. I baš tako kao što je ovaj dan, tako očekujemo i hrvatsku budućnost. Očekujemo hrvatsko proljeće i svojom listom nudimo ljude koji su ga u stanju politički iznijeti. Na ovoj listi koju predvodim ja, koja sam ove 4 godine radila u Hrvatskom saboru i bila jedna od najaktivnijih zastupnica, nalaze se sljedeći ljudi. Ivan Bekavac, Gloria Tkalčić, Branimir Pervan, Nada Finderle, Josip Periša, Iris Veronika Cetina, Krešimir Rotim, Tina Bulić, Lovro Milaković, Valentina Dorotić, Antonio Kuliš, Marija Zubec i Damir Slojšek. A sada će vam svaka od tih osoba reći nešto o sebi. Doktor medicine, specijalista anestezije u operacijskoj sali Klinike za dječje bolesti Zagreb zadnjih 20 i još nešto godina. Zadnjih 10 godina bavim se društvenim aktivizmom, od toga skoro 9 godina u Mostu. 7 godina vodim Savjet za zdravstvo Mosta. Savjet za zdravstvo Mosta iznio je čitav niz prijedloga, savjeta, mišljenja, analiza, stavova, prijedloga opoziva loših ministara. Pripremili smo nacrt prijedloga zakona o prevenciji kroničnih nezaraznih bolesti koje uzimaju najviše života prerano u Hrvatskoj. Kao saborski zastupnik borit ću se za veću dostupnost, kvalitetu, učinkovitost zdravstvene zaštite. Borit ću se za ostvarenje javnih, socijalnih, zdravstvenih, gospodarskih politika u svim aktivnostima u kojima sudjeluju saborski zastupnici. Borit ću se za ostvarenje boljeg života svakog našeg građanina, pristojnu plaću za zdrav rast i razvoj naše djece, za dostojanstvenu i mirnu i pristojnu starost. Svojim ću stavom, ponašanjem i aktivnošću u Hrvatskom saboru doprinijeti svojim znanjem i voljom ovim promjenama koje sam prethodno spomenuo. I želim također zahvaliti Mostu što mi je pružio priliku da budem kandidatkinja na njihovoj listi. Ja sam Gloria Tkalčić, rođena i živim u zagrebačkom kvartu Žitnjak. Magistra sam povijesti i dugi niz godina sam se kao studentica i kao volonterka pokušala aktivirati i doprinositi zajednici u kojoj živim. Zašto sam se odlučila politički aktivirati? Pa evo, svjedočim jednom valu generacije mojih prijatelja, mojih vršnjaka i obitelji koji su iselili iz Hrvatske jer u njoj nisu imali perspektivu. Znam kako je u današnjoj Hrvatskoj biti mlad. Znam kako je suočiti se sa nezaposlenošću, sa nedostatkom priuštivog stanovanja, sa nedostatkom podrške mladim obiteljima. Ali isto tako vjerujem da rješenja postoje.
Bit ću glas u Saboru za sve one mlade koji su se iselili, kao i za mlade koji su odlučili ostati i boriti se i stvarati pravedniju Hrvatsku. Evo, hvala vam svima. U obrazovanju sam inženjer geodezije i geoinformatike. Imam više od 30 godina iskustva i rada u privatnim i međunarodnim kompanijama. Kao žena, kao majka, imam dvoje predivne djece, ove godine slavim i 30 godina braka. Dakle, usudim se reći da sam i poslovna i obiteljska žena. Ono što me dodatno motivira za aktivnost i angažman u Mostu, to su teme kojima se Most godinama sustavno brine, bori, trudi i radi da nam ovdje bude bolje. Kao što je Marija rekla, proljeće je, ja se zovem Nada, dakle ja naprosto vjerujem, duboko vjerujem da i nadam se da nama u ovoj zemlji može, treba i da smo svi skupa zaslužili živjeti daleko bolje. Kad me ljudi pitaju šta tebi to treba, na kraju krajeva pa ja sad mogu onako lagano u nekakvoj hladovinici života uživati. Osobno, budući glavni motiv su mi dvoje djece koji su već odrasli ljudi, obrazovani visoko, glavni motiv mi je to što volim ovu zemlju i domovinu. Ja drugu domovinu nemam nego ovu. I ja naprosto želim da ova zemlja bude daleko uređenija, da bude ljepše mjesto za život, da evo ovi mladi ljudi koji sad oko nas šeću tu po bundeku žive jedan kvalitetniji, ljepši i bolji, dostojanstveniji život. Teme kojima se mislim baviti i koje me izuzetno interesiraju, to su migracije, to je digitalizacija, njene prednosti i nedostaci, i isto tako mediji u kojima sam aktivno radila dosta godina i vjerujem da je to izuzetno važno za razvoj jednog društva. Hvala lijepo. 6 godina magistar sam filozofije i kroatistike, dakle završio sam filozofski fakultet, doktorant sam na studiju filozofije na filozofskom, kao i što sam doktorant na studiju kroatologije na fakultetu Hrvatskih studija gdje sam zaposlen na odsjeku gdje predajem kolegije iz novije hrvatske književnosti, metodike, nastave hrvatskog jezika i tako dalje. Isprofilirao sam se kroz protekli niz godina, prije svega što se tiče politike studenata i mladih, dakle to je forte koji nekako me najviše zanima, želim se njime baviti, da im se vrati dostojanstvo u ovoj zemlji. Dakle, sudjelovao sam u kreaciji dijela programa Mosta koji je prvi izišao sa tim programom što se tiče mladih i studenata, prije svega dakle što se tiče studentskog standarda, gdje stavljam uvijek naglasak na nedostatak studentskog smještaja, na studentsko mentalno zdravlje, gdje stavljamo nedostatak i potrebu za studentskom poliklinikom. Još bih na kraju naveo, za mene možda i najvažnije, da sam sretno oženjen i otac jednog djeteta. Hvala svima. Na Mostovoj listi na broju 7. Po struci sam programer. Diplomirani inženjer računarstva. 2021. sam bila nositeljica Mostove liste na lokalnim izborima. Izabrana sam u vijeću gradske četvrti Pešenica Žitnjak. Smatram da mladi, obrazovani, a prije svega pošteni ljudi trebaju imati svoj prostor u politici, jer iako je često politika kaljuža, mi možemo možemo tu napraviti razliku i zato se trebamo aktivirati. Eto. U prvoj izbornoj jedinici, apsolvent povijesti na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, nadam se uskoro i magistar. U međuvremenu sam ušao u poduzetništvo, tako da su mi nekako u sferi interesa mala i srednja poduzetništva, mislim da je to kičma hrvatskog gospodarstva, tako da imam iskustvo iz spore birokracije i svih onih problema koji su spomenuti i koji se spominju vezano za ekonomiju u Hrvatskoj, tako da ću se zalagati za slobodno tržišna načela u ekonomiji. U sferi interesa su mi i vrijednosne borbe koje se vode u Hrvatskoj, koje su se intenzivirale ovoga posljednjih godina sa svime onim što nam dolazi sa zapada i Hrvati u Bosni i Hercegovini i nekako nešto što je i Most pokrenuo i nešto što je realnost za opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini, a to je zasebna federalna jedinica. Hvala. Sjeti sam na listi u Mosta u prvoj izbornoj jedinici. Po zanimanju sam odvjetnik, uz to sam još i registrirani medijator. Zahvaljujem se evo Mostu ovom prilikom što mogu biti na listi. I evo, Most je taj u kojem sam prepoznao autentičnost. I od početka djelovanja Mosta sam njihov podupiratelj, glasač, a evo prije godinu i pol dana sam se i priključio Mostu da
da pomognem evo svojim nekim znanjima. U Saboru ću se boriti za poboljšanje i boljitak pravosuđa i evo za demografske promjene, odnosno za demografski boljitak Republike Hrvatske koji smatram da nam je nužno potreban. Evo, hvala. U Velikoj Gorici. Prvostupnica sam međunarodnih odnosa i diplomacije i bit ću 11. kandidatkinja na prvoj Mostovoj listi. U svom mandatu ću se zalagati za mlade, žene u politici i socijalne politike. Ako ste vi prepoznali Most kao jednu od poštenih opcija, priključite nam se. Sam inženjer magistar cestovnog prometa. Politikom se bavim na lokalnoj razini još od 2019. godine, a 2021. godine postajem i član vijeća gradske četvrti Miljenko Granić, gdje sam izabran za tajnika vijeća. Godinu dana nakon toga postajem predsjednik organizacije Hrvatskih suverenista u Velikoj Gorici, koje ću predstavljati na ovim izborima na našoj zajedničkoj koalicijskoj listi. Nakon svoje diplome odlazim u Brisel gdje stažiram neko vrijeme u Europskom parlamentu, nakon čega odlazim u privatnu firmu u svojoj struci gdje radim do današnjeg dana. U svom mandatu ću se zalagati za obnovu demografske slike u Republici Hrvatskoj, suzbijanje ilegalne imigracije i za Hrvate u BiH. 52 godine, radim u IT sektoru već 27 godina. Dolazim iz Velike Gorice, otac sam troje djece. Koordinator sam Mosta za Veliku Goricu 7 godina. Inače sam gradski vijećnik u drugom mandatu grada u Velikoj Gorici i predsjednik sam gradske četvrti Kurilovec koja broji 5000 stanovnika. U svom mandatu, ako uđem u Sabor, zalagat ću se naravno za lokalnu ekonomiju, digitalizaciju, jer mi je to struka, naravno i sport, jer dolazim iz raznih sportskih udruga u gradu Velikoj Gorici i vidim s čime se susreću i s čime se bore u svom lokalnom kraju, a ne samo lokalnom, nego i na nacionalnom kraju. Evo, toliko od mene. Hvala. Kako HDZ nema tko zamijeniti. Ja sam doista ponosna što predvodim listu ovako stručnih i entuzijastičnih ljudi. Kombinaciju mladosti i životnog iskustva. I kada gledate što učiniti sa našom zemljom, postoje ljudi koji su se spremni aktivirati. U hrvatskoj politici toliko je više i od HDZ-a i od SDP-a. Dajmo im priliku. Doista mi je veliko zadovoljstvo što iza sebe imam, odnosno sa sobom, imam ljude koji su i mladi, ali stručni i ljude koji su prošli životni put, koji imaju poslovno iskustvo, a koji su entuzijastični, koji nisu izgubili nadu i spremni su se aktivirati da Hrvatskoj bude bolje. Upravo zato vjerujem da možemo nešto učiniti. Vjerujem da je ovo buđenje života pravi znak i poticaj da u Hrvatskoj može biti bolje. I stoga pozivam sve građane Republike Hrvatske da izađu na izbore. A mi smo pokazali i svojim radom, ali i svim ovim stručnim ljudima koji su danas stali na listu u prvoj izbornoj jedinici da mislimo ozbiljno, da smo spremni preuzeti odgovornost za Hrvatsku. Proljeće, buđenje je nade i vrijeme je da dođe novo hrvatsko proljeće i u hrvatskoj politici.